Lijepa, dobar dan. Evo, kao što sam jučer na Interliberu najavio, danas smo započeli i završili konzultacije u vezi kandidata za novoga ministra obrane, nakon što sam u subotu, zbog svima poznatih okolnosti, teške tragedije i nesreće, koja se dogodila, razriješio dotadašnjeg ministra Marija Banožića. Jutro smo održali najprije konzultacije na razini Hrvatske demokratske zajednice, užega vodstva. Predložio sam za novog potpredsjednika vlade i ministra obrane Ivana Anušića, koji je dosadašnji osječko-baranjski župan, ujedno i potpredsjednik HDZ-a. Na razini stranke dobio je potpunu konsenzualnu podršku svih kolega. Nakon toga smo obavili konzultacije sa svim našim kolegama u parlamentarnoj većini i od njih je dobio punu podršku, tako da smo evo i prije sutrašnjeg sastanka koalicije dogovorili da uputim pismo predsjedniku Hrvatskoga sabora kojim predlažem imenovanje Ivana Anušića za potpredsjednika vlade i ministra obrane. On je, kao što znate, već 6.5 godina osječko-baranjski župan, prije toga je bio načelnik općine Antunovac, hrvatski je branitelj, dragovoljac Domovinskog rata i naravno kao potpredsjednik, jedan od 4 potpredsjednika HDZ-a, bio je u istom timu, odvažno za Hrvatsku 2020. kada smo dobili 80% potporu članica i članova HDZ-a. Vjerujem da će Ivan Anušić vrlo kvalitetno obavljati dužnost ministra obrane do kraja mandata ove naše druge vlade. On je naravno na tu prvu odmah i pristao i spreman je pripremiti se za saslušanje na nadležnom saborskom odboru. Evo, to je sve. Što se tiče procedure, dakle, ja ću uputiti pismo predsjedniku Hrvatskog sabora. Vjerujem da će se sazvati nadležni odbor, pretpostavljam u srijedu, s obzirom da je danas ponedjeljak, pa da imaju barem dan dva zastupnici da se pripreme za taj odbor, a i sam kandidat za ministra. Što se tiče glasanja na plenarnoj sjednici, glasanje ovaj tjedan predviđeno u četvrtak, prema onome kako sada stvari stoje i s obzirom na značaj Ministarstva obrane kao resora, osobito u globalnim okolnostima, ne želimo da prođe više od nekoliko dana, a da imamo ovaj privremeni režim upravljanja kojim trenutno vodi državni tajnik gospodin Zagreb jako, tako da ukoliko sve bude onako kako se sada čini, a vidite da je proces iznimno brz i učinkovit, očekujem odbor u srijedu i potporu na plenarnoj sjednici u četvrtak, tako da će već primjerice u četvrtak popodne Ivan Anušić biti na dužnosti član vlade. Osječko-baranjska županija? Pa, tamo su dva zamjenika župana. Ukoliko Ivan Anušić dobije potporu većine u Hrvatskom saboru, onda bi ga u preostalom dijelu mandata mijenjao gospodin Mato Lukić, koji je sada jedan od vas zamjenika župana.